kroz taj Vrlić smo uspjeli ubaciti, recimo, baš u tom periodu gdje 15 tona meda, što je u tom trenutku u Sarajevu bilo mislena imenica, jel, dobiti malo meda. Bio je ljetni period, ali smo baš negdje, možda malo prije 2. jula ubacili i 20-ak tona suhog mesa. Nije baš vrijeme prikladno bilo za suho meso, struje nema, vode nema, ne možete ga adekvatno smjestiti. Pa smo angažovali sve naše aktiviste da ga u našim skladištima čiste spremaju i to smo malte na isti dan uspjeli distribuirati po bolnicama sarajevskim i nekim drugim ustanovama koje su u tom trenutku bile vrlo značajne za rad. Uspjeli smo, baš je taj period, recimo za Merhamed bio, da kažem, ovako malo bolji, uspjeli smo ubaciti tada i negdje oko 50.000 paketa koje smo dobili od iranskog crvenog polumjeseca. Oni su isto putem airlifta ušli u grad.